Velikim veseljem smo danas posjetili rodnu kuću prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Saznali smo na našu veliku radost da škole redovito dovode djecu ovdje, da uče na svjedočanstvu povijesti koja je označila naše živote danas i dovela nas u slobodnu Hrvatsku. Prije toga posjetili smo Mariju Bistricu, veliko marijansko svetište svih Hrvata u Hrvatskom Zagorju. Tamo se nalazi na ulazu u crkvu i bista blaženog Alojzija Stepinca, kojeg je Papa Ivan Pavao II. 1998. godine baš u Mariji Bistrici proglasio blaženikom, i ja bi se kao predsjednica zalagala da privolim današnjeg papu da proglasi blaženog Alojzija Stepinca svetim, jer on to zaslužuje. On je Hrvatima i hrvatskom narodu već svet i štuju ga. Zagorje hrvatsko je prekrasan kraj divnih ljudi koji nam izražavaju dobrodošlicu na svakom koraku i veselimo se da zajednički imamo mogućnost na ovim izborima izgraditi novi put kojim Hrvatska treba ići na dobrobit svih njihovih građana.